Imati 73 godine, biti slijep, bez noge, pritom biti i teško bolestan, je splet okolnosti koji nikoga ne može ostaviti ravnodušnim. Teško je bilo povjerovati da nekoga takve sudbine može zadesiti još jedna nepravda, a to je poplava. Hanča je bez noge ostala zbog šećera, bolesti koja ne bira. Kada smo je pronašli, bila je smještena u kolektivnom centru. Živjela je bez njege i u katastrofalnim uvjetima. Imala je samo jednu želju. Najvolila bi da mi se popravi kuće. Ako je moguće ikako i da se vratim kući. Pa da odmah umrem. Da odmah umrem. Samo da kod kuće umrem. Eto, i da me zakopaju i gotovo. To bi najviše volila. Nemam više ništa na svijetu da želim. Sam bi volila kuće. Iz jednog kolektivnog centra u drugi, mjesecima, teško bolesna Hanča je živjela za dan kada će ponovo doći svojoj kući. Napokon je dočekala. E tu je onaj tvoja kapija, sad znaš ti svoj kapija. Kada je došla, odmah se prisjetila šta je sve proživjela dok nije imala svoga krova nad glavom. Upala u WC i ne veram ustati. A WC, hvala Bogu, kilometaru osoba. Vičem, derim se, došla digla me. Tamo ima jedna stolica, na tu stolicu ko ne može čučnuti. I kad sam ustala, noge otišle i ja upala. Sjedim, vičim, ako ko hoće doći, došli su i digli me. Sada je lakše, u svojoj je kući. Da mi je sad doći, da vidim ovo sve. Ali ne vidim, to je teško, drščim od radosti. Cijelu noć nisam zaspala, sam razmišljam kako ću doći kući. I kako ću sići za stepenicu, to si idog ozgor sa sprata. Ništa nema, draživo svoje kućice. Pa kakva je taka je? Evo kako je kuća izgledala. Nažalost, ni danas nije u potpunosti adaptirana. Fali tu još puno stvari, kažu nam volonteri iz Skladnja, koji su joj i renovirali kuću. Trebaju vrata, trebaju namještaj. Mi smo, zahvaljujući sredstvima koja smo dobili od donatora, kupili smo dio namještaja, ali puno tog još fali. Nismo ni kupatilo ono doveli u funkciju 100%, ali je već u nekoj fazi da se može koristiti. Hanča je zadovoljna. Njenoj sreći nema kraja. Da je čekala na vlasti da riješe njen problem, u kuću se vjerovatno ne bi uselila još, kao i dobar dio onih koji u zimu ulaze bez krova nad glavom. Svoju kuću ne može ni vidjeti, ali toplinu svog doma zasigurno osjeti.